Ja vas pozivam i molim da se odazovete na ove izbore koji se prvi put održavaju na način kako se to inače glasa i na redovnim izborima koje ste već obavljali, da izvršimo svoju građansku dužnost, da ne bismo dolazili u situaciju da moramo ponavljati izbore, jer je propisan cenzus građana koji moraju glasati na izborima da bi izbori proglašeni uspješni. Hvala vam na tome, jer na ovaj način ćete birati svoje komšije koji će predstavljati vaše mjesne zajednice u interesu daljeg razvoja grada Prijedora za naredne 4 godine, a mi ćemo zajedno se potruditi da grad Prijedor za 4 godine izgleda još ljepše nego što to izgleda danas, a rezultat će biti ponovo gdje ćete vi nakon 4 godine moći odlučiti da li smo zajedno dobro radili ili nismo. Za 49 mjesnih zajednica u Prijedoru bira se 307 članova, 7 političkih partija, 13 grupa građana i 15 udruženja građana prijavili su 581 kandidata. Glasanje za članove savjeta 49 mjesnih zajednica odvijaće se na 59 biračkih mjesta. Spisak i lokacije biračkih mjesta objavljeni su u današnjem izdanju Kozarskog vjesnika. U većim mjesnim zajednicama kao što su Omarska, Kozarac, Čirkin polje, Donja Puharska, Kokin grad i Gomjenica, oni su podijeljeni na po 2 biračka mjesta, a Prijedor centar i Prijedor 2, odnosno Urije, na 3 biračka mjesta. Znači, svi podaci o mjestima gdje će biti održani izbori su već na terenu, na mjestima primjerenim za obavještavanje dostavljeni. Biračka mjesta biće otvorena u nedjelju 19. marta od 8 do 16 časova.